Dragi učenici trećeg razreda, lijep pozdrav. Dobrodošli na sat informatike u posljednjem 35. tjednu nastave. Ja sam učiteljica Valentina, a tema naše današnje video lekcije ima jedan jako zanimljiv naziv, a to je Escape Room. Escape Class, odnosno Room, je tematski zadana misija u kojoj ćete u određenom vremenskom roku morati riješiti niz neobičnih zadataka. Zagonetki, dekodirat ćete kodove, otključavati brave lokote, odnosno, možemo reći, rješavat ćemo jednostavne logičke zadatke. Osim toga, pokazivat ćete znatiželju i propitkivat ćete putove dolaska do rješenja. Ono što je bitno, morat ćete poticati se na ustrajnost u pronalaženju rješenja i odabirati prikladan program za rješavanje jednostavnih školskih zadataka. Sve ovo pomoći će nam u utvrđivanje usvojenosti ishoda učenja iz predmeta informatika u trećem razredu. Ako ste spremni za Escape Room, krenimo. Idemo se boriti s robozlikovcima. Što ćemo ponijeti sa sobom? Vjerojatno nam pamet padaju razne vrste oružja, no u ovoj igri nećemo unositi oružje. Ono što ćemo ponijeti sa sobom u Escape Room jest strpljivost, upornost, koncentracija, preciznost, razmišljanje, zaključivanje, snalažljivost, pamćenje i odlučnost. Sve su to osobine koje će nam apsolutno biti potrebne pri rješavanju svih zadataka koji nas čekaju, a održivost tih vještina potrebne su nam za uspjeh i dolazak do kraja našeg escape rooma. Iako su zapravo te vještine i osobine ne uče u školi, već se izgrađuju odgojem, druženjem, zapravo su dio karaktera i osobnosti i stječu se radom. Ono što mi želimo, nastaviti ih razvijati nakon trećeg razreda osnovne škole, pa kroz cijeli život. A kako ih možemo iskoristiti u ovoj igri, idemo vidjeti zajedno. Da bismo došli do ove igre, a puni naziv naše igre je Escape Robo Room za treći razred, možete skenirati ovaj QR kod vašim pametnim telefonom ili ćete prepisati ovu URL adresu u vaš mrežni preglednik. Sada kada vam se učitala mrežna stranica, možete započeti s rješavanjem Escape Robo Rooma. Ono što vi možete napraviti je isto tako stopirati ovaj video i samostalno rješavati, ali ako zapnete negdje ili neki vam zadatak nije u potpunosti jasan, vratite se natrag na ovaj video i pogledajte objašnjenje jer mi ćemo zajedno rješavati ovaj Escape Room. Pa krenimo. Učenici trećeg razreda, hitno mi je potrebna vaša pomoć. Naime, moj treći B razred oteli su robozlikovci i žele ih pretvoriti u malene robomrave. Nekako sam uspjela pobjeći iz njihove roboletilice sa hrpom papira na kojima piše Escape Robo Room. Vidim da se radi o nekim sadržajima koje smo ove godine učili iz informatike, ali nikako ne mogu naći pravo rješenje. Mislim da bih u vašu pomoć mogla spasiti svoje prijatelje iz razreda i pobjeći od robo zlikovaca. Jeste li mi voljni pomoći? Već čujem kako govorite da, pa krenimo jer vrijeme nam istječe. Ako želimo pokrenuti naš escape room, moramo pritisnuti na gumb dalje. Prvi trag. Prvi papir koji se nalazi u hrpi papira mogao bi biti i naš prvi trag. Čini mi se da je na njemu napisana lokacija roboletjelice. Na donjoj poveznici upišite u tražilicu navedene informacije. Navedene informacije su ove informacije koje se sastoje od brojki i slova i njih ćemo označiti tako da držimo lijevu tipku miša, a pokazivačem miša prelazimo preko njih. Kada vidimo da su svi plave boje, ponovo pokazivačem miša dolazimo na njih. Desnim klikom miša odaberemo kopiraj. Sada možemo ići na poveznicu koja nam je dana, a nalazi se odmah ispod. Klikom na nju ona nam se otvara u sljedeću karticu. Kada nam se učitala mrežna stranica, u tražilicu naše mrežne stranice upisujemo one podatke koje smo kopirali. I to tako da kliknemo desnim klikom miša i odaberemo zalijepi. Sada možemo pritisnuti tipku Enter i pogledati o kojoj se lokaciji radi.
Pitanje kaže, potražite trag od četiri slova, radi se o nazivu planine, koja će otkriti lokaciju roboletilice. Pazite na velika i mala slova kod upisa, jer robozlikovci posebno su osjetljivi na to. Vraćamo se na našu kartu. Vidite li neku informaciju, neki trag od četiri slova, a zapravo se radi o nazivu planine? Da, vidimo ovdje nam piše Klek. Klek je, kao što vidite, planina. Znači, naš prvi trag je Klek. Kod upisa naziva planina znamo da prvo slovo uvijek ide veliko, tako da ćemo upisati K velikim slovom, a dalje upisujemo malim slovima. Kada smo upisali trag, pritisnemo na gumb dalje. Drugi trag. Bravo, otkrili smo gdje se nalazi letjelica. Na Kleku. A sada brzo istražimo taj Klek. Na donjoj poveznici nalazi se enciklopedija. U tražilicu enciklopedije upišite pojam Klek. Klikom na poveznicu otvara nam se nova mrežna stranica. I u tražilicu sa lijeve gornje strane upisujemo Klek. I stisnemo tipku Enter. Podatak koji će otvoriti sljedeći trag zahtjeva najvišu visinu te planine i to izraženu u metrima. Kada pronađete odgovarajući broj, upišite ga u donji prostor. Znači, Klek, gorski masiv u sjeverno-istočnom dijelu Velike Kapele zapadno od Ogulina, najviši vrhovi Veliki Klek 1181 metar i Klečica 1062. Traži se najviši vrh, znači 1181. To ćemo i upisati. 1181. Upisujemo samo brojeve. Nakon toga pritisnemo na gumb dalje. I stigli smo do trećeg traga. 1181 metar prilično je visoko, no svladat ćemo mi uspon na taj div. Samo što bi nam tu moglo pomoći? Možda nam ovaj trag otkrije. Jedino što pronalazim jest jedan izgubljeni pametni telefon i brojevi 6338555 2. Ma kako ćemo nazvati taj broj? A, čekajte. Postoji nastavak. Možda je to objašnjenje 6262 mama. 22255 2. Paka. Shvatila sam, svaki put kada pritisnemo tipku s brojem, dobijemo slovo. Na primjer, tipka 2, dobijemo prvo slovo koje je napisano ispod, a to je slovo A. No ako 2 ili 3 puta pritisnemo isti broj, dobije se sljedeće slovo napisano ispod broja. Tako je 22B, a 222, odnosno 3 puta pritisnuta tipka 2, slovo C. No što onda naš trag pokazuje? Idemo vidjeti. 6, to je slovo M. Zatim, 33, dva puta pritisnuta tipka 3, to je drugo po redu slovo, slovo E. Zatim, tipka 8, to je slovo T. 555, tri puta pritisnuta tipka 5, to je slovo L. I na kraju imamo 2, to je slovo A. Dobili smo pojam, odnosno naš sljedeći trag, metla. Piše metla. Kako ćemo metlom otjerati robozlikovca i spasiti moje prijatelje iz roboletilice? Ajme, ovo je preludo. Mora postojati neko logično objašnjenje. Evo, tražim. Možda je ovo naš sljedeći trag. Kaže ovako i tu nam je sada napisana jedna kodirana poruka, a stavljena je i poveznica na mrežnu stranicu. Možda bi bilo dobro kopirati ovu kodiranu poruku i zalijepiti je na mrežnu stranicu kako bismo vidjeli, odnosno saznali što piše. Naša poruka bit će odgonetnuta kada upišemo key 1.5, odnosno key 2.0, a zatim kliknemo na dekod. Označit ćemo poruku. Nakon toga idemo desni klik kopiraj i idemo na poveznicu.
U lijevi kvadrat, desni klik, zalijepi. Rekli smo da Q1 nam je 5, dok drugi je 0. I potrebno je pritisnuti na gumb dekod. Evo naše poruke. Ogulinske vještice lete na metlama. One će pomoći svakome tko je u nevolji da stigne do vrha kleka. Klek je njihov dom i ne vole kad se zlikovci kreću oko njega. Ako trebaš njihovu pomoć, viči glasno. Klečka vještico s metlom u ruci, pomozi nama u našoj muci. Na kraju četvrtog traga kaže, prepiši zadnju riječ dekodirane tajne poruke, a zadnja riječ je muci. I kliknemo na gumb dalje. Peti trag. Ne trebaju vještice uvijek biti zle. Sada znamo da postoje dobre vještice. One će nam pomoći stići do kleka gdje se nalazi roboletjelica, ali naše vještice zabrinute su za nas. Vidjelo se da se puno služimo informacijsko-komunikacijskom tehnologijom i internetom, te nas žele upozoriti na sigurno korištenje internetom. Moramo se prisjetiti datuma kada smo ove godine obilježili Dan sigurnijeg interneta i odabrati taj datum. Ako vam ja mogu pomoći u datumu, znam da je to bio drugi utorak u drugom mjesecu. Drugi mjesec zove se veljača. Drugi utorak, znači prvi, drugi, koji je to bio datum, 9. Pa ćemo onda odabrati veljaču 9.2.2021. godine. A nakon toga odaberemo gumb dalje. Šesti trag. Sada kada smo zadobili povjerenje vještica, idemo letjeti na metli do kleka. Ali nešto nam nedostaje. Otvorite mrežnu stranicu klikom na poveznicu, spojite točkice i odgonetnite što vještice nose na glavi. Ukoliko želite, utoliko sliku možete obojiti. Pritiskom na ovu poveznicu otvara nam se mrežna stranica. Na mrežnoj stranici trebamo riješiti točkalicu. Spoji točkice po točnom redoslijedu brojeva. Kada spojiš sve brojeve, odnosno točkice, dobit ćeš traženi predmet. Naziv upiši u dokument Escape Robo Room. Ako želiš, predmet možeš i obojiti. Sretno! Uzet ćemo olovku. Tražimo broj 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. I koji predmet je to? To je šešir. Svoj odgovor s rješenjem što vještice nose na glavi upišite u prostor ispod ovog teksta. Pa upisujemo šešir. Nakon toga pritisnemo gumb dalje. Sedmi trag. Napokon smo stigli do roboletjelice. Za ulazak u letjelicu moramo unijeti niz brojeva. No, kojih? Na slici se nalazi labirint. Pronađite izlaz iz labirinta i pritom pamtite brojeve koje se prikazuju kao i njihov redoslijed. Znači, ova crvena strelica predstavlja ulaz u labirint, dok plava strelica je izlaz. Mislim da je ovo vrlo jednostavno. Ovo bi bio izlaz, a idemo vidjeti koji su to brojevi. 1, 2, 2, 3, 4, 4, 5, 6, 6, 7, 8, 8, 9. Pa idemo upisivati. 1, 2, 2, 3, 4, 4, 5, 6, 6, 7, 8, 8 i na kraju brojka 9. Nakon toga pritisnemo gumb dalje. Osmi trag. Bravo, odlično određen posao. Vrata su otvorena, ali nam preostaje suočiti se s robozlikovcima i osloboditi moje prijatelje iz razreda. Robozlikovci osmislili su prilično zahtjevnu slikovnu križaljku. Otvorite je klikom na poveznicu i riješite. Kliknemo na križaljku.
Otvorila nam se mrežna stranica Riješi križaljku. Imenuj pojmove u svakom retku i riješi križaljku sa slikama. U produžetku svake slike koje prikazuje jedan dio računalne opreme upiši njezin naziv, a zatim pročitaj rješenje križaljke u žuto obojenim poljima čitajući od ozgo prema dolje. Prva slika prikazuje tipkovnicu. Vjerujem da je puno teže pisati mišom nego tipkovnicom, a druga slika nam upravo prikazuje i miša. Nakon toga mikrofon. Zatim zvučnik. I zadnje je pisač. I koji pojam smo dobili? Pogledamo žuta polja, od uzgora prema dolje, V, I, R, U, S. Vratimo se natrag i upišemo riječ virus. Nakon toga pritisnemo gumb dalje. Deveti trag. Računalni virus, pa ništa lakše. Mi znamo kako se riješiti računalnih virusa. Moramo na svoj uređaj instalirati antivirusni program i naš je program riješen. Znači li to da je naše robo zlikovce zapravo napao računalni virus i zato su postali zli? Ako viruse liječimo antivirusnim programima, kako liječimo zlikovce? Mislim da je to i posljednji zadatak našeg Escape Roboruma. Pročitajmo tekst. Postoji nešto između ljudi što ih sprječava da se udružuju i nagoni ih da između sebe otvaraju ponor. Jedino ljubav može ih natjerati da taj jaz premoste. Koju poruku krije slika? Što nas može natjerati da premostimo jaz? Što kaže? Jedino ljubav. Pa naš odgovor je ljubav. I kliknemo gumb dalje. Kraj. I tako od kleka pametnog telefona i metle te ogulinskih vještica pa do skrivenih poruka, šešira, labirinta, križaljke i ljubavi uspješno smo stigli do kraja. Puno vam hvala, spasili smo moje prijatelje iz 3. B razreda od robo zlikovaca. Ipak robo zlikovci nisu pravi zlikovci, oni su dobri roboti zaraženi računalnim virusom, a mi smo ih izliječili. I to žlicom ljubavi. I to neka bude naša poruka svima. Ljubav pobjeđuje sve. Evo, dragi učenici, vidjeli ste da smo uspješno riješili naš Escape Robo Room. Spasili smo 3. B razred, izliječili smo zlikovce uz pomoć ljubavi i za kraj samo zapamtite jednu poruku, a to je da ljubav sve pobjeđuje. Budite dobri jedni prema drugima, koristite ljubazne riječi u razgovoru sa svojim prijateljima, odraslima, učiteljima. Neka to bude poruka ove naše video lekcije, ove naše igre i zaključak našeg 3. razreda. Dragi učenici, stigli smo do kraja naše video lekcije. Zapravo ovom video lekcijom se i opraštamo sa 3. razredom i svim onim što smo učili u 3. razredu. Escape Room je pravi dokaz da ste vi uspješno to odradili. Sretno u 4. razredu i lijep pozdrav!